pridružite nam se u prevenciji raka vrata maternice. Tim je riječima minulog petka, odnosno 18. siječnja, započela akcija Udruge Zora i Čakovečke knjižnice Nikola Zrinski, kojom se obilježava Nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice. Akcija se organizira u sklopu EVS projekta Obilježimo i dan, koji je podržan od Europske komisije, a koordinira ga volonterka Klemence Bell i trajaće sve do kraja ovog tjedna, to jest do 25. siječnja. Svaki dan u radno vrijeme knjižnice ljudi mogu doći, mogu pogledati edukativne plakate, izložene su knjige na ovu tematiku i isto tako uzeti jedan od zelenih listića i napisati svoju zdravu odluku za 2013. godinu vezanu uz prevenciju raka vrata maternice i zalijepiti ih na ovo tu veliko drvo. Nadaju se kako će do završetka akcije drvo biti popunjeno i da će se zazelenjati zdravim odlukama. Što se pak tiče tih odluka, poručuju. Najbitnije je doslovno odlučiti ostati živa i zdrava. Mislim da svako može puno napraviti za prevenciju, to ne košta puno, bilo da se radi o nama osobno ili ljudima oko nas. Dakle, informirati se, podijeliti dalje informaciju, redovito odlaziti na ginekološke, odnosno papa preglede, prestati pušiti, zdravo se hraniti. Drugim riječima, treba postati svjestan odgovornosti za vlastito zdravlje. I dok je kod mlađe generacije to puno lakše sprovesti, starije žene nerijetko se opiru redovitim pregledima najmanje jednom od 3 godine. Mislim da malo žena zapravo konstantno odlazi na ginekološke preglede, pogotovo one starije koje misle da ukoliko više nisu toliko spolno aktivne da ne treba. Međutim, baš konkretno što se ovog raka tiče, može proći od 7 do 10 godina prije nego što zaista rak nastane. U Hrvatskoj se svaki dan jednoj ženi dijagnosticira rak vrata maternice, a svaki 3. dan od te zloćudne bolesti umre jedna žena. Danas, kada znamo što sve preventivno možemo učiniti, nema potrebe da više i jedna žena umre od ove bolesti. Stoga poručuju, dobra odluka za 2013. godinu u svakom slučaju jest ostati živa i zdrava.